Negde u prirodi živjela je jedna srećna kućica. Kućica je živjela mirnim životom, sve dok nisu došli kamioni i doneli đubre. Dolazili su razni kamioni, prepuni crnih kesa, u kojima su bili različiti otpaci. Vreme je prolazilo, a smeće je bilo sve više i više. Na kraju, od divne prirode nije ostalo ništa. Sada je tu samo đubrište.